Predsjednik vlade Andrej Plenković smijenio ministra gospodarstva Davora Filipovića i njegovog savjetnika Juricu Lovrinčevića. Oporbeni vijećnici uputili niz kritika zbog četvrtog po redu rebalansa proračuna koji će se naći na dnevnom redu sjednice u četvrtak. Iz SDP-a ukazuju na propuste prilikom kupnje TUP-a, a iz Srđe grad proračun nazivaju skupom neostvarenih želja. Više od 40 točaka na sutrašnjoj županijskoj skupštini. U fokusu proračun za kojeg župan danas tvrdi da je razvojan i uravnotežen. Sve veći broj slučajeva oboljelih od koronavirusa u općoj bolnici Dubrovnik od sutra zabranjeni posjeti. 20 djelatnika bolnice je zaraženo. Dobar večer, poštovani gledatelji u Dnevniku. Predsjednik vlade Andrej Plenković smijenio je ministra gospodarstva Davora Filipovića i njegovog posebnog savjetnika Juricu Lovrinčevića i to nakon izbijanja najnovije afere trgovanja utjecajem. Naime, tjednik Nacional objavio je da je upravo Filipovićev posebni savjetnik Lovrinčević nudio jednoj lokalnoj televiziji zakup oglasnog prostora od strane većeg broja državnih tvrtki i institucija. Premijer je otkrio kako su na sadržaj korespondencije svi u vladi ostali zgroženi. To je školski primjer onoga što se naziva koruptivno djelo ukoliko se to i dokaže, poručio je Plenković, to dodao da se jasno vidi sprega tog gospodina, medija i Mosta. Premijer je potom nastavio kritizirati Most tvrdnjama da su njegovi članovi fabricirali ono što su dobivali iz Ministarstva gospodarstva. Plenković je u potpunosti odbacio teze da je bivši savjetnik ministra gospodarstva bio njegov miljenik. A dok se na nacionalnoj razini vlada suočava s novom aferom, na lokalnoj razini oporbeni političar iznose niz kritika na račun vladajućih i to uoči nove sjednice gradskog vijeća na kojoj će se raspravljati o rebalansu proračuna, ali o kratkoročnom zajmu za društvo u većinskom vlasništvu grada UTD Raguzu. Sporna im je preraspodjela novca, ali to što grad ne zarađuje dovoljno na područjima gdje bi to bilo moguće. I Srđe grad proračun su nazvali skupom neostvarenih želja. Rebalans proračuna najzvučnija je točka dnevnog reda predstojeće sjednice gradskog vijeća. Došlo je do povećanja od skoro 400 tisuća eura, no među odjelima je došlo do preraspodjele, pa se tako upravnom odjelu za turizam značajno smanjuje iznos. Gradski vijećnik Andro Vlahušić tvrdi kako su financije grada mogle biti potpuno drugačije posložene. Nikada manje nisu naplatili komunalnih doprinosa. Znači, to smo manje od 50%. Znači, Dubrovnik je grad u kome se ne gradi, to je dozvole nisu pravomoćne, jer naravno kapitala ima, ali jednostavno taj dio gradske uprave zbog različitih razloga ne producira onu količinu novca koju su pretpostavljeni. Znači duplo manje nego što je bilo predviđeno. Četvrti je to rebalans ove godine. Iz SDP-a poručuju kako značajno smanjenje za turizam može značiti lošu organizaciju gradske uprave. Je se diže jer se loše planiralo, pa ne znamo pa nismo znali što ćemo s tim novcem, ili uistinu nemamo nikakvih inovativnih ideja za pružiti, pa onda eto skidamo. Malo smo se kao išli za laufat, ali ipak smo skužili da jednostavno ne znamo što radimo. Na istom tragu i Srđe grad Đuro Capar smatra da je sporno što se neki projekti nisu realizirali, već su se novci prebacili za sljedeću godinu. Zaista se iz proračuna jako dobro vidi što je to gradonačelnik radio cijelu ovu godinu, a što je sve pričao da je radio. Od velikih reklama i obećanja što će se sve planom upravljanja ostvariti, vidimo da niti 40% iznosa za plan upravljanja nije potrošeno. Također vidimo da je sve one najave o posebnom prometnom režimu oko povijesne jezgre također nisu realizirane, nego su odgođene za neku drugu godinu. Tako da proračun i dalje je nekakav skup neostvarenih želja. Na sjednici će se tražiti i suglasnost vijećnika da društvo UTD Raguza uzme kratkoročni zajem u iznosu od 360 tisuća eura. U obrazloženju stoji da društvo uredno podmiruje kreditne obveze, no da osim njih ima i druge koje nije u mogućnosti uredno podmirivati, to jest da nema prostora za daljnje razvijanje planiranih investicija i aktivnosti. Iz SDP-a poručuju kako su odavno upozoravali na rizike takve vrste kupovine. Prvo smo imali presicu prije više od 2 godine kada je bila opće najava kupnje TUP-a, gdje smo upravo spominjali ovaj sad scenarij koji se događa. Ali tad nismo nikome bili interesantni, niko to nije shvatio ozbiljno. Znači, ako smo govorili, ja čisto sumnjam da bi naši sugrađani prihvatili nekakav kredit gdje imate varijabilnu kamatu, gdje ona može skakat dole, gore i tako dalje, da ne znate u biti koliko će vas izaći mjesečno nekakav kredit.
pa se dokazalo da su i oni to shvatili nakon godinu dana bačenog vašeg novca. Onda su išli u reprogramiranje kredita, pa smo imali fiksnu kamatu, a sad smo došli do situacije da ni to ne može vraćati TUP. Znači li to da ćete biti protiv kratkoročnog zajma za UTD Raguzu? Ma gledajte, sad iskreno rečeno, bit ću za, bit ću protiv, vidit ću kako ide cijela ta rasprava. Ako mi ponude nekakve nekakve zaključke, ako mi dođu sa točnim podacima kad će se dogoditi točan plan, koliko se očekuje, što se očekuje, kako će se to vraćati i tako dalje, podržat ću. SDP-ova vijećnica demantira gradonačelnika i kaže kako se nisu protivili kupnji TUP-a, već su upozoravali na rizike. Odluku o kupnji TUP-a bivši gradonačelnik naziva nepraktičnom i kaže kako se to sad najbolje pokazalo. Prihode od TUP-a i UTD Raguza se planiraju na iznos od 1.800.000 eura, a trebamo znati da se na to naplaćuje PDV, to je oko 450.000 eura, koje da je vlasnik grad i prostora ne bi išli u Zagreb, nego bi se potrošili u Dubrovniku, pa bi onda otišli u Ministarstvo financija, jer PDV je uvijek neutralan trošak za državu. Drugi dio, vidimo da i knjižnice i svi oni koji budu ulazili unutra plaćat će privatnoj tvrtci, jer ne zaboravimo, UTD Raguza je 80% vlasnik grad Dubrovnik, a 20% visoki dužnosnik član predsjedništva HDZ-a. Iz Srđa grad kažu kako se nisu ostvarila obećanja vezana za TUP, te da je izostalo ostvarenje te lokacije u onom kreativnom smislu. Ono što smo mogli čuti u medijima i što naravno zabrinjava, da se naravno ta kreativna scena tamo ne razvija dalje, nego naprotiv imamo situacije da je dosta nekakvih korisnika prostora TUP-a napustilo te prostore zbog visine najma, i to su naravno stvari koje zabrinjavaju. Podsjetimo, na dnevnom redu sjednice 35 točaka, a počinju četvrtak u 9 sati. Izravan prijenos možete pratiti na našem programu. A dan prije sjednice gradskog vijeća održat će se sjednica županijske skupštine s više od 40 najavljenih točaka dnevnog reda. Župan Nikola Dobroslavić pred našim kamerama ističe kako će se donijeti proračun za sljedeću godinu koji će biti razvojan. Pa sutra imamo redovnu skupštinu pred kraj godine na kojoj ćemo donijeti rebalans proračuna za ovu godinu, dakle usklađivanje proračuna sa događanjima od zadnjeg rebalansa i, što je najvažnije, i proračun za iduću godinu. Napravili smo prijedlog koji smatramo da odgovara svem onome što želimo u županiji raditi, što slijedi naš program rada, naše planove koje smo trajno imali, i taj proračun je i razvojan i uravnotežen, i kao i do sada poslužit će za ispunjenje svih naših projekata. Da u političkom životu pozicija i oporba uvijek nađu neke točke na kojem se pokušavaju malo dodvoriti javnosti, onda možemo očekivati da će vjerojatno i na proračunu i možda i na nekim drugim točkama biti rasprave, ali to je demokratski proces i to nas naravno ne smeta. Zbog porasta broja oboljelih od COVID-19 zabranjeni su posjeti u općoj bolnici Dubrovnik, i to već od sutra. Doznajemo i kako je 20 djelatnika bolnice zaraženo, a iz Zavoda za javno zdravstvo naše županije kažu kako korona zapravo nikad nije nestala, no promijenili su se uvjeti. Nemalo je dubrovačku javnost iznenadila vijest o tome kako su od sutra, 13. prosinca, zabranjene posjete općoj bolnici Dubrovnik. Pa vidite, zabrinjavajuće, jer periodično imamo pojavu korone na određenim odjelima, uglavnom odjelu za interne bolesti, odnosno službi za interne bolesti, koja obuhvaća nekoliko odjela, pretežito gastroenterologiju, tako da ovom danas što djelatnika, što pacijenata, uglavnom se radi o djelatnicima, čak njih 20 je COVID pozitivno, najveći dio njih je na kućnoj njezi, manji dio je na odjelu za zarazne bolesti. Mjere su u bolnici pooštrili prije nekoliko dana, naložili su obvezno nošenje zaštitnih maski, dezinfekciju prije i nakon boravka u bolnici, a jutros je donesena odluka o zabrani posjeta i antigensko testiranje svih pacijenata koji se zaprimaju u bolnicu. Bez obzira na to, ravnatelj Bekić ističe kako se procesi u bolnici odvijaju planiranim tijekom. Operacijski program se normalno odvija, dijagnoško-terapijski postupci se
isto jednako odvijaju ono što treba, zaista malo susretljivost naših sugrađana, neki ljudi, pacijenti koji dobijaju neku terapiju i dijagnošku pretragu gdje su na primjer morali ostajati u bolnici, sada forciramo da ukoliko imaju uvjete da se nakon pružanja takve obrade idu kući, znači to je interes njihove sigurnosti, ne u interesu praženja odjela. Vekić predviđa da bi zabrana posjeta mogla potrajati tjedan dana. Iz Zavoda za javno zdravstvo kažu kako je zapravo teško znati točan broj oboljelih jer se sve manje ljudi službeno testira. Znači ljudi se ili ne testiraju ili se testiraju kod kuće, samo dio se testira u zdravstvenim ustanovama i taj dio onda možemo komentirati kao nekakav relevantan podatak, iako je kao broj pozitivnih je daleko, daleko veći, možda i puta 10 ili čak i više. Znači mi imamo samo prošli tjedan 24 oboljele osobe registrirane, to je puno premalo, taj broj je neusporedivo veći, ja vidimo i po broju ljudi u bolnici, znači imamo desetak ljudi svaki dan, znači koji su u bolnici, obično jedan novo oboljeli dnevno završi u bolnici. Ukidanjem pandemije više nema obveze izolacije, no ravnatelj zavoda naveo je preporuke koje su na snazi za sve koji na kućnom testu otkriju da su pozitivni na koronavirus. Bilo da se radi o koroni, o gripi, o nekoj drugoj i o letežoj bolesti, pogotovo ako je praćena sa povišenom tjelesnom temperaturom, savjetuju se ljudima ako znaju da se jave svom liječniku, da ostanu kod kuće, znači na bolovanje ako su, ili ako su djeca, da ne idu naravno u školu. 5 dana je onaj nekakav, ajmo reći, minimum 5 dana, nakon toga bi, ako mogu ići vani, pogotovo ako su dobri, ako su zdravi, jel, ako više nemaju nekakve značajnije simptome. Bilo bi dobro ako ti ljudi idu recimo u kontakt, tu su sa starijima, sa teže oboljelima, da onda nose onu FFP2 masku još idućih 5 dana. Simptomi bolesti ostali su otprilike isti, ovisno o tipu koronavirusa, no omjeri su drugačiji, pojašnjava Lakić, te dodaje kako je bitno čuvati i sebe i bližnje kako bi se spriječilo širenje bolesti. Idemo na drugi dio informativnih minuta. Razgovaramo s liječnikom Marijom Čurlinom, koji se i ove godine našao na listi najboljih dubrovačkih liječnika. U večerašnjoj točki gledišta gostuju ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije Mato Lakić i ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu naše županije Luka Lulić. Govorit će se o cijepljenju, funkcioniranju zdravstvenog sustava i nedostatku radne snage. Meteorolozi za sutra najavljuju obilnu kišu na Jadranu. Pripremite se na izražene pljuskove praćene grmljavinom. Liječnik obiteljske medicine Mario Čurlin i ove se godine našao na listi najboljih dubrovačkih liječnika po izboru pacijenata. Nagrada mu puno znači, a u njegovoj ordinaciji s njim je razgovarala Zrinka Majčica. U ordinaciji liječnika obiteljske medicine Marija Čurlina upisano je oko 2100 pacijenata, a ako se pita upravo njih, Čurlin je jedan od najboljih dubrovačkih doktora. Stoga se još jednom točnije 10. put našao na listi najdoktora. Uvijek mi je drago, svake godine mi je drago, a ove godine pogotovo drago zato što je ovo 10. godina za redom da sam proglašen najdoktorom. Zovu pacijenti, zovu kolege iz Dubrovnika, zovu kolege iz cijele Hrvatske. Naravno, više sam ja tu opterećen ovako nekakvim svakodnevnim stvarima nego ovim nekakvim posebnim nagradama, ali je svakako je drago, čovjeka veseli. Kaže kako nema posebnu formulu s kojom je iz godine u godinu najbolji doktor, već uvijek gleda prema svima biti susretljiv, ali i pomoći ako treba i izvan radnog vremena. I tako već skoro 25 godina. Meni već sad, to mi je drago, pogotovo tome se najviše nekako i veselim, da mi već dolazi generacija ovih pacijenata koji su u mene došli kad su bili djeca i sad oni već imaju svoju djecu i upisivaju ih u mene. Tako da to je pogotovo u obiteljskoj medicini izuzetno dobro što se tiče i dijagnostike i liječenja svega, da imam cijelu obitelj u skrbi. Stoga je, smatra Čurlin, dobar odnos pacijenta i obiteljskog liječnika od izuzetnog značaja. Jer taj pacijent možda nekad će doći, počet će vam priča o nekom totalno drugom problemu, o nekakvoj obiteljskoj situaciji koji vi svakako, znači, sa svojim iskustvom, sa njegovim poznavanjem bi trebali doći do nečega što njemu možda i neugodno reći, saznati nešto, tako da izuzetno, izuzetno jako važna stvar.
No uz brigu i vrijeme za druge potrebno je odvojiti i vrijeme za sebe. Za sebe, evo sreća, tu sam s kolegom od kada smo kupili novi prostor, pa uspijemo jedan drugog eventualno kakav petak spojiti za vikend, ako nismo dežurni ovako, ali sve manje i manje vremena, ali trudimo se nekako, barem da ne napravimo kakav burnout totalni. Grana je to medicine u kojoj se zna susresti s raznim dijagnozama pacijenata, no toga nije spriječilo da se odluči specijalizirati obiteljsku medicinu. A obiteljski liječnik u pravilu, kad sam krenuo, ne znam, neke atraktivnije specijalizacije su mi bile izuzetno interesantne, ginekologija, konkretno se sjećam, čak i interne ovako. Međutim, kad se pojavilo mjesto u domu zdravlja, počeo sam raditi u ambulanti još po domom zdravlja. Od 2004. sam koncesionar, prije toga sam radio po domom zdravlja. Na kraju, nakon jednog mjeseca, dva dana, sam se baš zaljubio u obiteljsku medicinu, tako da danas, usprko svim nedaćama, ne bi mijenjao specijalizaciju ni za jednu drugu. Prognoza o tome vidjeli se i 11. godinu za redom kao najliječnik nije htio iznositi, jer bi ipak najveća nagrada bila to da što više mladih specijalizira obiteljsku medicinu. Tri priznanja Suncokret ruralnog turizma otišla su u ruke gospodarstvenicima iz naše županije. Slavilo se u Konavlima, Mljetu i u dolini Neretve, a dobitnike je danas primio i župan Nikola Dobroslavić. Dolaskom u prostoriju župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić uvodnim govorom pozdravio je ovogodišnje dobitnike priznanja Suncokret ruralnog turizma s područja Dubrovačko-neretvanske županije. U kategoriji aktivni turistički sadržaj i šampionska titula Veliki zlatni suncokret pripao je javnoj ustanovi Nacionalni park Mljet. Posebno priznanje u kategoriji ruralno-turistički projekti osvojila je manifestacija Rimska noć u naroni turističke zajednice grada Metkovića, dok je zlatnu povelju u kategoriji tradicijska domaćinstva osvojila jedna vila iz Konavala. Drago nam je da su prepoznali zapravo trud naše ustanove, a zapravo to je trud cijelog otoka Mljeta, jer nije prva nagrada, već je kroz županiju se dobila jedna nagrada kroz zlatnu naranču. Evo, mislim, nadamo se da će ovo biti nekakav poticaj ne samo nama za nastavak ovakve kvalitetne, ajmo reći, kvalitetne prezentacije i usavršavanje naše ponude, nego se nadamo da ćemo pomoći zapravo i drugima kako bi unaprijedili zapravo u prvom redu u ruralnom razvoju nekakvu promociju otoka Mljeta. Znači, gledali se zapravo kroz hibridnu turu, zapravo gledali se ukupna ponuda. Zapravo ta cijela ponuda je obuhvaćala zapravo skup nekakvih prezentacija zapravo ekološke osviještenosti Nacionalnog parka Mljet kroz vožnju električnim vlakićem, solarnim katamaranom i kroz niz nekakvih pješačkih tura koje nudi Nacionalni park Mljet. To vam je kuća za odmor. Znači, nudimo tu turistički odmor. Preko sezone, znači grupama turista, gdje morate imati sve mogućnosti jednoga odmora visokih standarda, luksuza. Morate imati gostoljubivost. Rimska noć u Naroni je dobitnik posebnog priznanja Suncokreta ruralnog turizma i zapravo je to jedan festival antike koji se odvija jedan put godišnje. Uvijek je to zadnji petak u srpnju i tu jednu večer zapravo svi se mi vraćamo u doba antike na području antičke Narone, gdje se nalazi i Arheološki muzej Narona, prvi institut muzeja u Hrvatskoj, i zapravo kroz ples, kroz gladijatorske borbe, kroz odjeću koju imamo, hranu koju jedemo tu večer, radionice i sve ostalo što radimo za djecu i za odrasle, zapravo pokazujemo svo bogatstvo našega područja, cijele doline Neretve. Odabrati dobitnike nije bilo lako. Prijavljenih je bilo skoro 200 iz svih županija, a samo najbolji su dobili nagrade. Dodijeljeno ih je više od 80 nagrada u 8 kategorija, a ove godine uvedena je jedna nova nagrada.
tu za pojedince. Ona se zove dr. Edvard Kušen. Dr. Kušen je, nažalost, preminuo u lani. On je bio prva osoba u Hrvatskoj koja je općenito pisala o posebnim oblicima turizma i, naravno, bavio se ruralnim turizmom, kulturnim turizmom na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. I jednostavno smo odlučili da ćemo jednoj osobi godišnje dodijeliti tu nagradu. To je ove godine bila Egle Katunar iz Vrbnika na otoku Krku. Na sve se osvrnuo i župan Dobroslavić. Drago nam je da se naša županija promovirala u jednog snažnog aktera tog vida turizma. Poznato je da mi imamo raznovrsnu turističku ponudu. U posljednje vrijeme sve više i ponudu sa ruralnog prostora. To nam je drago jer imamo velike predispozicije za to ponuditi našim turistima. Dodjela nacionalne nagrade Suncokret ruralnog turizma Hrvatske za 2023. održana je prošli tjedan u gospodarskom centru Osječko-baranjske županije. Tu je istaknuto kako će vlada u idućem razdoblju poseban naglasak staviti na razvoj kontinentalnog i ruralnog turizma. A sada slijede sportske minute dnevnika. Poštovani gledatelji, dobar večer. U sportskoj emisiji Time Out gostovao je Daniel Marušić iz triatlon kluba Dubrovnik. Rezimirao je uspješnu 2023. za klub, ali i veliki broj njegovih članova, te najavio povratak Dubrovnik Run Lige, koja započne već u siječnju 2024. I ove godine planiramo tradicionalno raditi sve što smo radili do sada, međutim smo još ubacili malo nekih drugačijih kombinacija i oživljavamo jednu staru našu ljubav, takozvano trčanje u stvari, onda nazvana i nastavljamo dalje Dubrovnik Run Liga. Ona će se odmah početi od siječnja mjeseca 2024. organizirati, bit će u sklopu aktivnosti triatlon kluba, bit će omogućeno svim građanima da sudjeluju, amaterska liga koja će se bodovati. Za sada planiramo 8 kola, opet svako kolo će se održavati na drugoj lokaciji. Nešto slično što smo radili prije 10 godina, kad je nas par entuzijasta krenulo. To je bilo negdje 2013. godine, kad smo u Rijeci Dubrovačkoj prvi put, nas 6-7 je prvi put organiziralo nešto po uzoru na druge gradove i druge klubove. I malo pomalo smo krenuli i ta Dubrovnik Run Liga je bila popularna je dosta i međutim smo se mi onda na neki način se više bali multisportom. Do godine to planiramo razdvojiti. Multisport liga nastavlja dalje. Biće akvatlona, biće triatlona, duatlona, tih multisport kombinacija. A paralelno s time ćemo raditi Dubrovnik Run Ligu. Međutim, Dubrovnik Run Liga će se više odvijati zimi i jesen. Nakon što su u Vukovaru prije točno mjesec dana ostvarili 5 pobjeda u trećem kolu Hrvatske boksačke lige, članove boksačkog kluba Dubrovnik u vikendu pred nama u Splitu očekuje posljednje kolo u ovoj godini. Evo što nam je rekao trener Dubrovačkog kluba nekoliko dana prije novog natjecanja. U nas ovaj vikenda čeka u Splitu zadnje kolo ovaj godina. Znači nas ide 7 ljudi, isto mlađe kadete, seniori i juniori. Ova ista ekipa ide, nema drugih novih, a dostala par momka, zato što jedan na putovanje, jedan zbog bolesti, David Žakova što nisu bili u Vukovaru. Ali opet, kao i svi danovi, mi smo radili pripremu, nadam se ova godina pokazivati opet dobar rezultat. I računam sljedeću godinu, čekam raspored, možda u prvom, drugom mjesecu počne Hrvatska prvenstvo, boksačka. Ona može biti u Splitu ili u Zagrebu, a čekam od Saveza raspored. I odradim ligu zadnju, sad božićni praznik i mala pauza i počnem pripremu raditi za Hrvatska prvenstvo sljedeću godinu.
Hrvatska ženska rukometna reprezentacija poražena je u velikoj drami od Mađarske 23-22 u trećem kolu glavne skupine 1 i tako ostala bez kvalifikacija za olimpijske igre, odnosno bez četvrtfinala svjetskog prvenstva. Mađarska imala samo jedno vodstvo koje joj je na kraju donijelo veliku pobjedu. Mi se tu nismo snašli najbolje, odnosno održavali smo tu prednost koliko toliko. Mislili smo vjerojatno da ćemo izdržati do kraja. Na kraju nam je ponestalo malo i sreće. Neke zicere, 2, 3, 4. Puno penala za njih. Penal stativa, lopta se odbije igračici. Na kraju mi promašimo sedmerac za neriješeno i jedino vodstvo Mađarica na utakmici nas je odvelo u poraz. Još sam uvijek vruć poslije utakmice. Žao mi je da je tako ispalo. Treba malo proanalizirati da bi dao neke konkretnije izjave. Ovo je baš bila šokantna utakmica. Težak poraz za sve nas. Eto, sad smo ispale iz prvenstva i bez tih kvalifikacija za olimpijske igre, tako da možemo reći jedna tragedija za hrvatski ženski rukomet. A košarkašice Raguze ostvarile su 8. pobjedu u Premier ligi, 4. u nizu. Na gostovanju u Puli ekipa trenerice Cvetane Matić slavila je rezultatom 93-52. Dvoznamenkaste u sastavu Raguze bile su Ivana Ujević, koja je postigla 25, Lea Hajdin 21, a Karmen Čičić 19 koševa. Do kraja 2023. Raguza ima još 2 utakmice u Gospinom polju. Igraće protiv Trešnjevke u prvenstvu i kupu. Toliko od sporta, poštovani gledatelji, do sutra. Lijep pozdrav! Meteorolozi za sutra najavljuju obilnu kišu, slijedi vremenska prognoza. Pretežna oblačnost, kišom, mjestimice i obilnom na Jadranu u obliku izraženih pljuskova praćeni grmljavinom. Vjetar slab do umjeren jugozapadni u goru i jak s olujnim udarima, poslije podne sjeveroistočni i sjeverni. Na Jadranu umjereno do jako jugo i jugozapadnjak, lokalno olujan prema večeri ponajprije na sjevernom dijelu, u okretanju na sjeverozapadnjak. Temperatura zraka je iznad prosjeka za ovo doba godine, najniža od 5 do 9 na moru od 11 do 15, a najviša između 9 i 14. Na obali i otocima od 14 do 18 Celzijevi stupnjeva. Podjednaka temperatura zraka i na krajnjem jugu. Uz promjenjivu na oblaku može pasti malo kiše, posebno u prvom dijelu dana. Puhat će umjereno ponegdje i jako jugo, pa će mora biti malo i umjereno valovito. Uglavnom prema otvorenom i valovito. Jutro u Dubrovniku kišovito, ali tiho, bez vjetra, temperatura od najnižih 9 do 11 Celzijevih stupnjeva. Poslije podne oblačno, zapuhat će tek umjeren sjeverozapadni vjetar, a temperatura iznad prosječno visoka za ova doba godine do 16 Celzijevih stupnjeva. Noć oblačna, bez oborina i padalina, temperatura do 7 Celzijevih stupnjeva. Kiša i na Jadranu, uglavnom na sjevernom dijelu mjestimice, moguće obilnija, pri čemu ponegdje može i zagrmjeti. Biće i vjetrovito s jakim jugom i jugozapadnjakom. U četvrtak smirivanje vremena zapuhat će sjeverozapadnjak i bura koja će jačati, u većinom sunčani, ali malo hladniji petak. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti nepovoljne. Uz oblačno vrijeme, kišu, ponegdje i obilniju te jugo-jugozapadni vjetar, meteoropati se mogu žaliti na umor, razdražljivost i smanjenje koncentracije. Tegobe, od kojih inače pate kronični bolesnici, bit će pojačane nepovoljnim vremenskim utjecajem. Savjetujemo im da se pridržavaju savjeta liječnika i izbjegavaju suvišne napore. Toliko u Dnevniku za danas. U nastavku programa od 20 sati slijedi emisija Točka gledišta. Gosti su ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo naše županije Mato Lakić i ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu, također naše županije, Luka Lulić. Do sutra, lijep pozdrav!